θα κάποιος ο πολιτής τι σωστηρωτικό πρέπει ο Ολυμπίος και τρία τον ακούσε. Pa, utrka je bila odlična, za otvorenje sezone. Tako, sve je super bilo, vrijeme je poslužilo, more je već toplo. Tako, ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam i sa svojim rezultatom. Mislim da sam na dobrom putu, bit će ovo dobro sezono. Danas startamo sa trećim izazovom Marka Pola. Moram reći da se okupila vrhunska ekipa olimpijskih triatlonaca, dakle sama krema hrvatskog triatlona. Ja obožavam biti na Korčuli, došao sam sa Hvara, obožavam triatlon i smatram da je ova utrka prva u ove sezone kojom smo otvorili uopće triatlon sezonu, jedna od najljepših. Ima bogat nagradni fond, ima podršku lokalne zajednice i stvarno evo, izuzetno mi je drago da vidim toliko triatlonaca na ovom mjestu i doći ću svake godine. Hvala svim natjecateljima koji su došli iz čitave Evrope, a prije službenog početka i otvaranja idemo sa hrvatskom himnom. Tako je, što se tiče samog ovoga triatlona i djece tu definitivno nije bilo problem njih pokrenuti. Nas nešto starijih treba koji ćemo njih organizirati, oni definitivno imaju volju i danas su pokazali da su u stanju sve ovo savladati. Jako lijepa trka, jako lijepi adrenalin, stvarno sve pohvale organizatoru, mislim da to je jedna od najjačih trka što se tiče organizacijski i atletički, tako da sam jako zadovoljan što sam ponovo ovdje i nadam se da ću vas sljedeće godine. Zamolio bih cijenjene Korčulane i Korčulanke da prije starta dajte nam veliki aplauz oduševljenja za prve mlade korčulanske triatlonce i triatlonke. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Evo ga! It's first time for me, this and it is triathlon. It's a really nice organization and the course is absolutely amazing. I really enjoyed the race and I felt good, the swim was okay, we could ride well together, the two other guys, and the run I felt so good. So I could win this race and I'm so happy with the results. Sve ono što je najvažnije sa smješkom ulazi u cilj, evo, to je poanta sporta. Jako volim Dalmaciju i ovaj triatlon u srcu Dalmacije mislim da je stvarno ono jedna od najboljih utrka u Hrvatskoj. Čuo sam da ovdje postoji gradski bazen pa ću dogodine vjerojatno iskušati malo se pripremiti ovdje na Korčuli. To je nešto što je isto jedinstveno. I prva je Marina Milković, TK Svimir. Evo ga. Na pobjedničkom postavlju samo jedan klub, TK Svibir, apsolutna dominacija u ženskoj konkurenciji. Pa evo, moram reći da mi je velika čast što se u našem gradu održalo ovako jedno predivno takmičenje i da smo uspjeli sve ovo privesti kraju bez jedne povrede i sa sigurnim uspjehom svih sudionika. Dakle, čestitam pobjednicima, čestitam svim sudionicima, zahvaljujem se organizatorima, specijalno cijeloj ekipi iz triatlonskog kluba Split i koristim priliku da vas svi upozovem da iduće godine dođete u Korčulu, da nam se ponovo pridružite i da ponovo ovako svi skupa zajedno slavimo sportske uspjehe i veselimo se. Živjeli i sve najbolje svima!